Ante Starčević. On je raskinio sa svim zajednicama i sa svim federacijama. On je bio za nezavisnost. To je njegovo počelo od koje nikad nije odustajao. Istupao je čista srca i bistra uma. Možemo napomenuti za oca domovine da on kad bi danas ispunjavao imovinu, da bi on upisao nulu. Znači, on je od jedinih hrvatskih velikana kroz povijest da nije imao ništa materijalno. Starčević je u jednoj osobi anđeo i tigar. Anđeo kad brani svoju vjeru, a tigar kad brani svoju domovinu. Svjetska slava i društveni položaj nisu ga zanimali. Sudjelovao je aktivno u Rakovačkoj ustanku, odnosno buni. To je jedno od najslavnijih hrvatskih povijesnih ustanaka. Ali taj plamen, ta budnica nije prestala do današnjih dana. Mi živimo u Tuđmanovoj demokraciji, ali ima sinova i kćeri koji bi se prodali i sebe i svoju teritoriju za malo para. Starčević je ponavljao da ga ništa ne može spriječiti na putu ka slobodi svog naroda. Nema te čeljadi, kako on kaže, kako u lici kažu, koja bi mu priprečio put. Zato ovaj dan jest sveti dan. Dan kad slavimo čistoću, čežnju za slobodom i ljubav prema domovini koja nema granica. Umro je u čežnji da ostvari svoju puninu. Ta punina nije ostvarena do današnjeg dana. Možete misliti kako se danas osjećaju Hrvati u Bosni, što proživljava naš narod u Somboru, kako se moli Bogu u Boki Kotorskoj. Neka živi Ante Starčević, hrvatski revolucionar do današnjih dana, neka živi uspomena na njegov lik i na njegovu državotvornu ideju. Bio je jedinstvena osoba, sve osobine svog naroda nosio u svojim jedrima. Uvijek je bio uz puk, a puk mu je pozdratio, pokopavši ga ovdje u drevnim šestinama među onodobnim seljacima daleko od hrvatskih plemića i banova. Nije bježao od svog naroda ni na samrti, zato je trebalo imati domoljublje, bogoljublje i obiteljublje. Te tri odrednice i danas trebaju reći svakog Hrvata. Zato kličimo zajedno i zavapimo svom ocu domovine, doktoru pravne znanosti Anti Starčeviću živja. Vladimir Jondić, Ante Starčević. Godišnica tvoja zauvijek će biti nama sveta. Slavit će svaki kom Hrvat ne smeta. Od Jadrana plavog pa sve do Vukovara, država nam nova sad ponovno se stvara. Svaka čast tebi i svim tvojim sinovima, ponosit se ti možeš sad svojim sinovima. Svatko od nas uvijek oca svog će znati, nek zagrmi tvoja himna, Bog i Hrvati! Hvala lijepo. Gospodinu našem Isusu Hristu.
Nek zagrmi tvoja himna, Bog i Hrvati!